Top 10 stvari skrivenih u fotografijama 12. Nepozvani gost na vjenčanju. Kada su Kristina i Kevin proslavljali svoj dan vjenčanja, nisu mogli čekati da podijele taj dan sa svojom obitelji i prijateljima, baš kao i svaki sretan par koji bi stavili slike na društvene mreže kako bi podijelili fotografiju samo njih dvoje. Ali to nije bilo tako sve dok nisu objavili sliku kada su shvatili da se tu neko nalazi. Par nikada nije shvatio tko je ta osoba ili je li uopće to bila osoba. Osoba u prozoru. 14-godišnjakinja Sin 8 koja se slikala u svojoj sobi zadala je prijateljici strah kada je objavila sliku, a prijateljica joj je uslikala snimak zaslona onoga što je upravo vidjela u prozoru njezine spavaće sobe. Lice je prilično zlokobno i prilično uznemirujuće, a kako bi stvari bile gore, djevojčicina porodica je već prije primjećivala čudne zvukove u njihovom europskom domu. Imaginarni prijatelj. Bethany Harvey se slikala za Snapchat sa njenom bebom i sestrom kada se tu još neko pojavio. Neko se nalazi između njih u ljubičastoj haljini, a Bethany se kune da u toj kući nije bilo nikoga drugog. Međutim, osoba koja se nalazi između njih možda ima drugačije mišljenje o tome. Otisci stopala u pijesku. Zabilježeni duhovi na fotografijama obično se pojavljuju u oblicima lica i drugih zastrašujućih ukazanja. Međutim, duh na ovoj fotografiji nije takav. Ako pogledate bliže, vidjet ćete crne čizme koje stoje gotovo simetrično s djevojčicom. Obitelj je kasnije otkrila da je plaža na kojoj je stajala djevojčica zapravo samurajska grobnica. Ne možete više otići kući, ili možda možete. Ova fotografija dolazi iz farme u Engleskoj u Hertfordshireu i na njoj se nalazi dijete u staromodnoj pidžami koje luta po onome što je možda bio njegov dom iz djetinjstva. Lokalni stanovnici kažu da se dijete često pojavljuje na imanju. Nepozvani gost. Na ovom vjenčanju iz 1942. godine u Jasperu, Alabami, bio je nepozvani gost koji se skrivao iza parova u grmlju. Bio je to svetoljubivi duh koji je mogao nauditi njima. Vjerovatno neki će reći da je ova slika samo fake, te se to događa jer je rasvjeta i kvaliteta na niskoj razini. Ali ovo je jedna od najstrašnijih fotografija koje ste ikada mogli vidjeti. Mala dama jezera. Kada je Elizabeth i njezin suprug otišli u ribolov u sjevernom Wisconsinu, primijetila je na fotografiji da je netko drugi na jezeru bio tog dana. Djevojčica je nosila sunčanu odjeću i poklopac motora koji je izgledao kao da je iz neke druge ere, što bi imalo potpun smisao s obzirom na to da groblje Star Lake nije daleko i posljednje je odmaralište mnoge djece. Slatki snovi. Majka ovog dječaka radila je samo ono što svi roditelji s vremena na vrijeme rade, to jest daju telefone svojoj djeci kako bi imali malo mira. Međutim, kad je uzela telefon u nadi da će pronaći par ljubavnih selfija, pronašla je ovu. Selfie djeteta koji spava, pa onda ko je imao telefon? Neko je slikao svoj podrum i svoje stare stvari, ali da li je primijetio da se tu još neko nalazi? Slika jedne kineske porodice, ali se još neko želi slikati.